Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ako tražite dobru ideju za jednostavan i ukusan ručak, pileći ražnjići odličan su izbor. Jako su ukusni zbog marinade koja im je dala sočnost i poseban okus, a pripremila sam ih u svojem kosori air fryeru. Uzela sam pola kilograma pilećih prsa, što bi trebalo biti dovoljno za 4 osobe. Narezat ću ih na veličinu zalogaja kako bi meso što lakše kasnije mogla nabosti na štapiće od ražnjića. Isto ću napraviti i s opranom zelenom paprikom, a kako bi ražnjići bili što ljepšeg izgleda, tu je i jedna crvena paprika. Trebamo i jednu veću glavicu crvenog luka koju ću prerezati po pola i oguliti, pa svaku polovicu narezati na 6 dijelova. Zatim treba napraviti marinadu. Iscijedit ćemo jedan limun, pa sok ubaciti u veću posudu. Koristim cjedilo da unutra ne upadnu koštice. Dodat ću 3 žlice maslinovog ulja, i 1 žlicu mješavine dalmatinskih začina. Ubacujemo i 1 žlicu crvene paprike, te isto toliko češnjaka u granulama. Sve ćemo posoliti i popapriti, pa dobro izmiješati. Zatim ćemo redom unutra ubaciti narezanu piletinu, paprike i luk. Sve opet treba izmiješati da se svi sastojci dobro prožmu s marinadom. Posudu ćemo prekriti prozirnom folijom i staviti u frižider da odstoji minimalno sat vremena. Nakon toga ću na štapić za ražnjiće redom slagati piletinu, luk i papriku, sve dok ne popunim gotovo cijeli štapić. Uz moj kosori Dual Blaze uređaj dolazi 5 takvih metalnih štapića, zajedno sa stalkom za pečenje na koji ćemo ih postaviti. Od ove količine mesa ispadne ukupno 8 ražnjića, pa ću sve peći u 2 ture. Stalak s ražnjićima ću oprezno staviti u ladicu air fryera, vratiti je u uređaj, pa sve uključiti na 200 stupnjeva 6 minuta. Nakon 6 minuta izvadit ćemo ladicu i vrlo oprezno okrenuti ražnjiće. Vraćamo ih u air fryer, pa ćemo još jednom uključiti 200 stupnjeva novih 6 minuta. Ražnjići su pečeni, lijepo su se ispekli bez suvišne masnoće, te su odmah spremni za ukusan i zdrav ručak. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!